dan svima. Eto, zvoni zvono na uzbunu u Republici Hrvatskoj kad su u pitanju europski fondovi i to sad već duže vremena. U širem kontekstu ono što se događa je da kao država članica od 1.7.2013. svaki mjesec uplaćujemo 300 milijuna kuna u europski proračun i da smo do sada uplatili preko 2,4 milijarde kuna u europski proračun. Unija inače zamislila da mi 3 puta više od toga povlačimo. Znači mjesečno barem 1 milijarda kuna da stigne u Hrvatsku i da se troši kroz različite projekte. Međutim, to se kod nas ne događa. Evo, nismo dobili još uvijek dozvolu za rad i prvih 150 milijuna eura predujma. Dakle, i na to se čeka. Jednostavno, u svim segmentima sredstva iz Europske unije ostaju nepotrošena. Prva ova alokacija iz 2013. od 450 milijuna eura, 3,5 milijarde kuna. Isto tako se ne troši. Prvi projekti koji su krenuli u ugovaranje krajem 2013. a trebali su se inače ugovarati još u 2012. godini, sad se pokazalo da sustav nema dovoljno znanja, bili su revizori pronašli greške i morat će se ponavljati natječaj zbog pronađenih grešaka ili već se govori o financijskim korekcijama. Ako se natječaj ne ponove, onda će se novci kad se i dobiju morati vraćati, znači potpuno je neznanje i zbrka u radu sa europskim sredstvima. Posebno je naglasak sad na poljoprivredi jer tu je alarm ogroman. Neznanje Ministarstva poljoprivrede i Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, amaterizam u pristupu provođenja sredstava je ogroman. O tome će mlade malo više govoriti baš kroz ove natječaje koji su raspisani i sad već po godinu i pol dana nisu zaključeni, ljudi čekaju s projektima, projekti i poslovni planovi im u stvari propadaju jer ne uspijevaju ugovoriti i agencija nije odradila svoj posao i potpisala ugovore. Prije same poljoprivrede još se moramo svrnuti na ovo pitanje aktivnih mjera zapošljavanja, posebno za naše mlade. Republika Hrvatska je po nezaposlenosti u Europskoj uniji na 3. mjestu iza Španjolske i Grčke i svaka druga mlada osoba u Republici Hrvatskoj bez posla. Nezaposlenost mladih kod nas je preko 55%. Upravo zato Unija daje ovu posebnu garanciju za mlade da se potakne obrazovanje i zapošljavanje mladih i ta sredstva bi trebala biti dodatna sredstva na ono što mi inače iz proračuna ulažemo. Znači, temeljni princip, temeljno načelo korištenja europskih sredstava su da budu nadodana na naša ulaganja i da potpomognu onda te politike i rast i razvoj Republike Hrvatske, a ne da budu substitut. I vlada predstavlja ljudima da su europska sredstva substitut za proračunska sredstva, što je potpuno krivo. To je potpuno nerazumijevanje onog za što europska sredstva služe. I ovo zaustavljanje ugovaranja mjera aktivne politike mladih u biti nije vezano. Ovaj put potpredsjednik Grčić je za puno toga kriv zbog svog neznanja i nerada, ali ovaj put nije kriv on, nego ministar Mrsić koji je dozvolio da se u proračunu sreže na najranjivijoj skupini naših mladih ljudi koji moraju ostajati u Republici Hrvatskoj, a ne da ih puštamo da odlaze i da nemaju posla i perspektive jer su kreativni, pametni, inovativni, oni su pokretači rasta i razvoja i potrebni Republici Hrvatskoj. Znači, ministar Mrsić je dopustio da se 177 milijuna kuna u rebalansu oduzme onima kojima to najviše treba i zbog toga što nema sredstava u našem proračunu se ne mogu provoditi mjere. A ne zato što nisu stigla europska sredstva. Europska sredstva su trebala biti još vjetar u leđa i nadodana na ta naša ulaganja iz europskog proračuna, što oni uopće koncepcijski ne razumiju, da su europska sredstva dodatak, a ne substitut. Evo sad ćemo se malo više osvrnuti na poljoprivrednu politiku. Hvala. Hvala lijepo. Sve vas srdačno pozdravljam. Kao što je Ivana rekla, doista alarm je odavno upaljen, pogotovo za sredstva u poljoprivredi, međutim nikoga ne prepoznaje. Ja ću reći ukratko o IPARD-u kao instrumentu predpristupne pomoći u poljoprivredi.
IPARD je trajao 4 godine, 10. 11. 12. 13. i imali smo određena sredstva. Ja ću imati neke brojke koje govore po godinama koliko smo ugovorili. Dakle, 2010. godine ugovoreno je 38 projekata vrijednih 95 milijuna kuna. To je 2010. 2011. drugu godinu korištenja, ugovoreno je 162 projekta vrijednih 394 milijuna kuna. Dakle, ogroman porast. Onda dolazi 2012. godina, treća godina korištenja IPARD-a, kada je on trebao još više biti iskorišten i još unaprijeđen. U toj trećoj, dakle 2012. godini, ugovoreno je 98 projekata vrijednih 84 milijuna kuna. I onda dolazi zadnja godina, najporaznija godina, 2013. godina, gdje je ugovoreno 4 projekta, brojkom i slovom 4 projekta vrijednih 25 milijuna kuna. Mi smo protekli godinu dana i ovu godinu slušamo kako je taj, kako je IPARD unaprijeđen, kako je 2013. rekordna godina. Ona je rekordna po isplatama, dakle u 2013. je najviše isplaćeno, ali to je posljedica ugovaranja iz najviše 11. i dijelom 10. godine i nekoliko svega projekata iz 12. godine. Dakle, evo, to je pokazatelj što je to unaprijeđeno, s tim da se moramo svrnuti na zapošljavanje. Dakle, u toj 12. i 13. kada se IPARD strmoglavio, zaposleno je brojkom i slovima 612 ljudi. Agencija je zaposlila 612 ljudi i očekivalo se, dakle, puno veća ugovorenost, puno veća iskoristivost i ubrzanje cijelog tog postupka, međutim, došlo je do suprotnog efekta. Ono što je bio povod za sazivanje ove press konferencije je, dakle, sporost, gotovo zastoj u ugovaranju, pa je primjerice iz jednog projekta koji daje mogućnost ulaganja u diverzifikaciju djelatnosti na ruralnom području, dakle, prvenstveno seoskog turizma gdje su enormne mogućnosti ulaganja, do sada je, dakle, do kraja 2000, to je natječaj iz 12. Do kraja 2013. je odustalo je 33 korisnika, a u ovoj 14. godini odustalo ih je još troje. Naime, ljudima ističu jamstva banaka, ističu im građevinske dozvole, ističu im i drugi uvjetovani dokumenti koji se moraju u određenom roku pokrenuti investiciju. Do svega toga ne dolazi i ljudima se upropaštavaju njihove i poslovne ideje i same investicije. Ono što je ovaj tjedan dodatno šokiralo, kako i nas koji ponešto o tomu znamo, tako i korisnike u poljoprivredi, je da Europska komisija ipak dopustila da se raspiše još jedan natječaj IPARD-a, po pravilima IPARD-a, ali iz novca za ruralni razvoj koji nam je još uvijek poprilično daleko, obzirom da sam program ruralnog razvoja još nije niti blizu usvajanja. Dakle, izišli su nam u susret i utorak ili srijedu je raspisan natječaj na kojem gdje stoji na raspolaganju 2,5 milijarde kuna, dakle 332,6 milijuna eura, to je 2,5 milijarde kuna. I ono što je apsurd, dakle, i pravilnik i natječaj su raspisani isti dan, što je nedopustivo. Uvijek pravilnik ide po 15 ili najmanje 15 do mjesec dana kako bi se potencijalni korisnici mogli upoznati sa svime onime što nosi ta mogućnost ulaganja. Dakle, isti dan raspisan i natječaj i pravilnik, a da stvar bude još poraznija, natječaj je otvoren 15 dana. Mi smo imali ranije primjere iz IPARD-a gdje su natječaj bili otvoreni, primjerice jedan je natječaj bio otvoren od kolovoza do prosinca, 4 mjeseca je trajao. Ovaj natječaj je otvoren 2 tjedna. Postavlja se pitanje, je li agenciji u interesu da se što manje ljudi javi, da je opet što manja iskoristivost, ili ne vidimo što bi mogao biti razlog tako kratkog, tako neopravdanog roka za podnošenje prijava. Pitamo se što radi trenutno 950 ljudi u agenciji uz ovih 612 koji su novozaposleni.